Nema predaha za radnike Đure Đakovića ni za nesnosnih vrućina. Strojeve su utišali samo da pozdrave premijerku. Ide posao, sve. Ide. Biće vam najbolje. A posao nakon ugovora s MORH-om ide kao podmazan. Ima i ključ. Znači pali se kao i svaki drugi motor. Je automatski mijenjač, vrlo ga je lako voziti. U čemu će se vojska voziti, premijerka se osobno htjela uvjeriti. Kako se penje po ovom? Evo, mogu pomoći. Dobar je. Imamo vozilu u kojem se nalazi. Tamo je užasno toplo, a možete misliti kako je ovdje? Vojsci neće biti vruće, vozila su bogato opremljena. Klima, ABS, ne centralno zaključavanje, jedino, ovo sve ostalo ima, vidi. Grijanje sjedala, vozač, čak i naslov ima grijanje sjedala, jel? Svaki tjedan u ovim pogonima proizvede se jedno oklopno vozilo. Posao će biti završen za 4 godine. 126 će biti borbenih oklopnih vozila, ukupno projekat težak 180 milijuna eura. Posao je tako sačuvalo 250 radnika. Da se duboko klanjam zajedno sa članovima moje vlade, svakom onom tko čuva i jedno radno mjesto i svakom onom ko otvara i jedno novo radno mjesto. Posla će biti još, Đuri Đakoviću se smiješi i narudžba 100 vagona za Hrvatske željeznice.